Bok, ja sam Laura, cijeli život sam se bavila ritmičkom gimnastikom, ranije profesionalno, poslije kao trener, dolazim iz Rovinja i imam 24 godine. Ja sam Nik, imam 23 godine, dolazim iz Zagreba, nešto zanimljivo meni trenutno radim sa prijateljima na game developmentu, igrice na kompjutoru i to. Pa evo, prvi radni dan je ispunio sva moja očekivanja, zaista je super prošlo, ekipa je odlična, dan prije prvog radnog dana bila sam malo nervozna kako će sve izgledati, kako će proći, ali evo, sva očekivanja su se ispunila i zaista sam zadovoljna kako je početak prošao. Ja sam jako zadovoljan kako je prošao prvi radni dan. Stvarno sam se uvjerio da je ekipa spremna pomoći i odgovoriti na sva naša pitanja. Jako se veselim dinamičnom radu u budućnosti. Pa evo, nekako se najviše veselim ovom početku kad ću zapravo ući u poslovni svijet. Naučiti raditi što je to revizija, a onda nadam se poslije i nekom razvitku i ostati što dulje u PwC-u. Jako se veselim radom s klijentima i razgovorim sa različitim ljudima iz različitih pozadina. Mislim da će mi to jako doprinositi profesionalnom, ali i osobnom rastu.